Hvala lijepa Zoltan, dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Evo, osnaženi potpisima podrške više od 40 tisuća članova Hrvatske demokratske zajednice, tim pod geslom Zajedno za sve izazove, danas ponovno predaje kandidaturu za nastavak obnašanja dužnosti na čelu Hrvatske demokratske zajednice. Dosadašnji predsjednik Andrej Plenković kandidira se i u buduće za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Ja kao dosadašnji zamjenik kandidat sam za nastavak dužnosti zamjenika predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Dosadašnji potpredsjednici su i kandidati za potpredsjednike. Kolegica Zdravka Bušić, kolega Ivan Anušić, kolega Ole Butković i kolega Branko Bačić. Kandidiramo se za nadolazeće unutar stranačke izbore koji će se održati 13.7. ove godine. Potpisi potpore našega članstva obvezuju nas da nastavimo i dalje predvoditi Hrvatsku demokratsku zajednicu. Naravno, velika je čast imati povjerenje članica i članova Hrvatske demokratske zajednice da nastavimo predvoditi Hrvatsku demokratsku zajednicu. Isto tako, čast je i odgovornost voditi državu na osnovu povjerenja naših sugrađana koje su nam iskazali na parlamentarnim i na europskim izborima. I obnašajući ove časne i odgovorne dužnosti, doprinosimo kvaliteti života našega naroda. S našim vodstvom Hrvatska demokratska zajednica je tijekom svih ovih godina očuvala političku stabilnost države, osigurali smo gospodarski razvoj, a Hrvatsku smo postavili u jezgru Europske unije unatoč svim krizama s kojima smo se suočili bez presedana. HDZ ostaje najjača politička snaga u Republici Hrvatskoj, čvrsto pozicionirana na desnome centru, vođeni smo domoljubnim, demokršćanskim i narodnjačkim vrijednostima, kao i prije 35 godina kad su našu stranku osnovali utemeljitelji Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa našim prvim predsjednikom doktorom Franjom Tuđmanom. U programu našeg tima Zajedno za sve izazove predvidjeli smo dodatno snaženje stranke za predstojeće predsjedničke i lokalne izbore. Ohrabreni ovom podrškom i potpisima koje sam upravo predao Središnjem izbornom povjerenstvu Hrvatske demokratske zajednice, tim za vođenje Hrvatske demokratske zajednice u narednom periodu uvjeren sam kako će Hrvatska demokratska zajednica i u iduće 4 godine snažno pridonositi boljitku Hrvatske na svim područjima. Zahvaljujem se svim članicama i članovima Hrvatske demokratske zajednice koji su svojim potpisima poduprili našu kandidaturu i pozivam ih da 13.7. izađu na unutarstranačke izbore i da svoj glas daju našem timu Zajedno za sve izazove. Hvala vam lijepo.